su finale Eurosonga. Što očekujete od današnjeg nastupa Bebi Lasagni? Očekujete li pobjedu? Pa evo, prije svega iskrene čestitke Marku koji je ovdje domaći iz Istre na sjajnom nastupu, sjajnoj pjesmi, cijelom njegovom timu, na energiji, na simpatičnosti, pristupačnosti. Mislim da je osvježio cijelu našu scenu. Cijela Hrvatska je uz njega, vjerujem da će biti oni koji su naši ljudi, a žive trenutno u nekoj od članica gdje se glasa, mislim na Eurosong. I da ako se bude pitalo publiku po ovome što ja pratim, a pratim detaljno, jer mi svo troje djece jako navija za njega, onda slušamo ujutro i prije spavanja, da će sve biti dobro. Ali kažem, uvijek to glasanje na Eurosongu ima neke svoje posebnosti regionalnog agrupiranja i niz ostalih situacija. Mi mu želimo uspjeh. Naravno da mu želimo sjajan nastup večeras i gledat ćemo ga i podržati.